Evo, sve vas srdačno pozdravljam. Kao što ste, vjerujem, svi čuli, jučer je predsjednik države Zorana Milanović. Uz to što stalno komentira svakoga u Hrvatskoj državi, evo komentirao i mene na jedan, ja ću reći njemu uobičajen način, ali zapravo neprihvatljiv način, gdje insinuira neke stvari koje jednostavno odgovaraju istini. Ja neću niti ponoviti ono što je on insinuirao, ali to je ispod svake kritike. Ono što su činjenice i volio bi da hrvatska javnost zna da je on napravio nekoliko kapitalnih pogrešaka koje se danas više ne mogu opravdati, ja ću reći, ničim. Prva pogreška je definitivno njegovo neskriveno rusofilstvo, jer stvarno nije, pogodno to pokušao danas i opravdavati, nije normalno da naše vrijeme kada traje agresija Rusije na Ukrajinu, da ruski mediji još uvijek Milanovića gledaju sa velikim simpatijama, da ga citiraju, da ga prate. I to je skandalozno. Druga stvar koja je iznimno loša i opasna i dijeli hrvatsko društvo je namjera njegova, sad već neskrivena, da pomiluje Perkovića i Mustača. Dakle, to je jedna skandalozna, znači, namjera koja dijeli hrvatsko društvo i neće hrvatsko društvo jedi ništa dobro. I na posljedku, evo moj odgovor predsjedniku države, odnosno komentar na sve ono što on kontinuirano radi. Ne može se to opravdati niti shvatiti kroz njegov karakter, niti kroz njegovu trenutnu volju. Ja ću postaviti jedno pitanje koje je itekako legitimno. Je li slučajno Zoran Milanović pod nekakvim stimulansima? Jer njegovo ponašanje izgleda da i tekako ovisi o tome što on pije, što puši ili konzumira na neki treći način. Ja ga pozivam, odnosno pozivam njegove savjetnike, pa čak i njegove liječnike, neka ispitaju da li postoji slučajno mogućnost da nam nesuvislo ponašanje predsjednika države je uvjetovano, uzrokovano, znači nečim što on konzumira na drugoj način. Evo, to je jedan moj opravdani strah i volio bi se to pokuša riješiti i da se čovjeku pomogne u konačnici. I za te stvari postoje institucije koje pomažu ljudima, pa mogu pomoći, naravno, da postavljam i njemu. Evo, toliko s moje strane.